Lijep pozdrav, dragi učenici. Nakon što smo prošli radionicu od siluete do priče, vidjet ćemo kakva može biti struktura pripovjednog teksta, odnosno što je fabula, kakva može biti kompozicija, kakvi likovi, a kakvi pripovjedači. Za početak, prisjetite se nekoga smješnog događaja u kojem ste sudjelovali sami ili o kojem su vam pričali drugi. Uzmite se nekoliko minuta vremena, a potom nastavite s video lekcijom. Potom pročitajte priču na stranici 143. u svojim čitankama pa odgovorite na postavljena pitanja. Prvo, prepričajte sadržaj ove priče. Odredite mu uvod, zaplet, vrhunac, rasplet i završetak. Izdvojite imena likova i komentirajte ih. Izrazite temu priče jednom rečenicom. I smatrate li ovu temu aktualnom. Također, obrazložite svoj odgovor. Riječ je o priči s tupovcima Iza Kabaševi za Zingera. Prvenstveno, kao uvod ste mogli oblikovati, tupovčani vide mjeseče vodrazu bačvi vode i zatvoreju da mjesec ne pobjegne. Potom zaplet, ujutro zaključuju da mjeseca nema, pa glavari duboko razmišljaju kako će selo doći do novca. Vrhunac, glavari shvate da im je srebro palo s neba, pa glasnik mora javiti ljudima da ne izlaze iz kuće dok se sve blago i biserije ne pokupi. Glasnik neće ići pješice, već će biti nošen na stolu. Glasnik je bio gimpel, a za to vrijeme glavari vjećaju kako će iskoristiti blago. Rasplet, dođe jutro i svane sunce, a tu počani shvate da je snijeg iskažen. Završetak, glavari su odlučili čekati iduću godinu. Druga će četvorica nositi onu četvoricu koju su nosili stol s gimpelom. Seljani vjeruju glavarima i jedva čekaju iduću godinu. Likovi koji se pritom javljaju su sljedeći, tupovčani, u njih spadaju glavari, potom gimpel, zatim kuhar tretel, gulitelj krumpira berel, mježac salate jukel, kozar jontele, bespametovski i tovarovski. Kao temu u jednoj rečenici mogli ste napisati, besmislene odluke glavara u tupovcima i naivnost celjana. Usporedite ove odgovore sa odgovorima koje vidite na slajdu i potom nastavite također mogli ste primijetiti da cijelu ovu priču oblikuje jedna fabula prvenstveno fabulu čini niz događaja koji su razvrstani kronološki ona ima svoju dinamiku zbivanja dakle ima svoj uvod zaplet vrhunac odnosno kulminaciju rasplet i završetak e, fabulu bismo mogli prikazati e, ilustrativno na ovaj način dakle poput planine po kojoj se penje i ona ima pritom svoj uvod, zaplet, vrhunac, rasplet i potom završetak. E, za razliku od e, fabule kod koje se događaj pričaju e, kronološki, odnosno poredani su kronološki, to je stuzročno posljedično, e, za razliku od nje imamo siže. E, on stvara poredak događaja onako kako su razvrstani u samom dijelu. Dakle, pisac ih raspoređuje bez obzira na kronologiju zbivanja, a to bismo mogli reći da je umjetnički oblikovana fabula. Kod analize pripovjednog teksta treba usporediti fabulu i siže i na taj način se mogu uočiti kompozicijska obilježja, posebno istaknuti motivi i slično. Dakle, sva ona obilježja koja čine jedno dijelo, odnosno priču. Također ste unutar ove priče mogli primijetiti i njezinu kompoziciju. Inače, kompozicija pokazuje način na koji je knjižano djelo sastavljeno u cijelinu od manjih dijelova a ono što prvo u svakom dijelu očavamo, to nam je vanjska kompozicija. Dakle, tu vidimo je li dijelo podijeljeno na manje cjeline, kakve su, koliko su duge i slično. Dakle, ako neki roman ima određeno poglavlja, ona nam uvjetuju način čitanja teksta i svake te manje cjeline. Dakle, ako vidimo prvo poglavlje, vidimo njegov početak i njegov kraj, tako isto i drugo i svako sljedeće. S druge strane imamo unutrašnju kompoziciju koja prikazuje unutrašnju logiku po kojoj je sastavljeno djelo. Dakle, to može biti način pisanja, stil pisanja, način na koji pisac pristupa određenome sadržaju i slično. Također, imamo kronološku kompoziciju koja je najčešća u mitovima i narodnim bajkama, retrospekcija, obuhvaća vraćanje u prošlost i to je najčešće u romanima i novelama. Također imamo i uokvirenu kompoziciju. Tu jedna priča predstavlja okvir u kojem se odvija druga priča. Primjer za takvu kompoziciju vidjet ćete u svojoj lektiri koju upravo sada čitate. Riječ je o, Prijan Lovro Augusta, riječ je o dijelu Prijan Lovro Augusta Šenoe, tako da vidjet ćete na koji način je ta kompozicija uokvirena. Potom ćemo vidjeti kakav može biti lik u književnom dijelu. A da bismo vidjeli kakvi uopće mogu biti likovi, pozivam vas da se prisjetite svojih priča koje ste sastavljali u radionici od silueta do priče na prošlom satu hrvatskoga jezika i posebno, se, posebno obratite pozornost na likove. Prvenstveno kako je glasilo ime vašeg lika, kako ste mu oblikovali nadimak i koliko je godina imao koji je recimo karakterističan fizički detaljima, kakva je bila njegova naobrazba i čime se bavi i kako ste ga definirali intelektualno, a kako emotivno. Dakle, kako ste prikazali njegov svjetonazor, a kako odnos prema sebi i drugima. Dakle, vratite se na te svoje priče i dakle, usmjerite svoju pozornost na toga lika. A sada možemo malo vidjeti kakvi mogu to biti likovi u određenom književnom dijelu. Prije svega, lik se može oblikovati opicivanjem, izravnim iznošenjem misli i osjećaja, pripovjedanjem, dialogom, suodnosom s ostalim likovima itd. Dakle, to su različiti načini oblikovanja književnog lika. Karakterizacija, kao što vam je i do sad poznato, to obuhvaća postupak kojim se stvara lik. Dakle, ona može biti fizička, etička, govorna, odnosno jezična, socijalna, psihološka i tako dalje. Dakle, fizička obuhvaća njegov vanjski izgled, etička njegove moralna, njegova moralna, odnosno nemoralna načela. Govorna, to jest jezična, obuhvaća njegov način govora, socijalna kako se odnosi prema drugima i psihološka kako je njegovo unutarnje stanje. Protagonist obuhvaća glavnog lika, antagonist i lik su protstavljen glavnom liku. E, također imamo još i dinamične likove koji se u nekoj priči mijenjaju i razvijaju, a u njihovoj suprotnosti stoje statični likovi koji se uopće ne razvijaju niti se mijenjaju. Također, u tu još imamo i plošne likove koji su jednoznačni i to su karakteristični tipovi ljudi. A imamo također i stereotipe, to likove kojima se daju opća obilježja koja su svima prepoznatljiva. Također tu su još i slojeviti likovi koji su kompleksni s razvijenim karakterom. Što se tiče same motivacije lika, likove može motivirati bilo što. Dakle, to može biti socijalno podrijetlo lika, karakter, njegov odnos drugima, njegov izgled. Dakle, pokretač može biti apsolutno bilo što u određenom dijelu. Sada uzmite također nekoliko minuta vremena i ispričajte u 3 do 5 rečenica priču iz perspektive jednog od likova s fotografija. Potom ispričajte istu priču, ali s perspektive neutralnog promatrača. Dakle, uzmite si nekoliko minuta vremena i dakle, odgovorite na postavljeno pitanje. Nakon što ste zauzeli stav jednoga od likova s fotografija, a potom ste zauzeli stav neutralnog pripovjedača, pogledajmo kakvi mogu biti uopće pripovjedači u književnom dijelu. Dakle, prema licu u kojem se pripovjeda, pripovjedač može biti u prvom licu, u drugom i u trećem. U prvom licu je takav pripovjedač koji priča priču neposredno, neposredno jest izravno, uključenje uzbivanja te ima pristiju odnos s likovima te nije neutralan. Što se tiče pripovjedača u drugom licu, on se izravno obraća liku ili čitatelju, a tu zapravo autor stavlja naglasak na odnos između pripovjedača i teme kojim se bavi u svojem dijelu. Također imamo i pripovjedača u trećem licu koji je neizravan, objektivan i neutralan s obzirom na zbivanja i likove. A s obzirom na odnos pripovjedača prema likovima i zbivanju, imamo pouzdanog i nepouzdanog pripovjedača. Pouzdani zna sve o likovima i zbivanjima, dakle zna njihovu prošlost, njihovu sadašnjost i budućnost, i zna što se događa u isto vrijeme na različitim mjestima. On se još zove i sveznajući pripovjedač. Također imamo još i nepouzdanog koji priča priču iz svoje perspektive, ali pritom namjerno nešto izostavlja i subjektivan je kod nekih likova. Dakle, pristrani je nekom liku od dakle, nekog drugog lika. E sad promotrite svoje nastale priče u radionici od siluete do priče. Promotrite kakva vam je tema, kakva je fabula, imate li zastupljene sve njezine elemente, kakva je kompozicija kakvi su likovi, jeste li ih detaljno prikazali, kakav je pripovjedač, biste li nešto mijenjali i ako da, promijenite taj element. Dakle, ako biste nešto priradili, promijenite. A ako biste recimo nekom liku dodali određene osobine, promijenite i to. Dakle, uzmite također nekoliko minuta vremena i dakle, promijenite element koji želite unutar svoje priče. Potom izradite naslovnicu svoje priče. Ove priče koju ste napisali na prethodnim satima hrvatskoga jezika, napravite njezinu naslovnicu. Možete je nacrtati vlastitom rukom ili ju izraditi na temelju digitalnog alata Canva, čiju poveznicu vidite na slajdu. Iz naslovnice treba biti vidljivo što više elemenata strukture vaše priče, a kad oblikujete naslovnicu, možete je spremiti i pošaljite ju u zajedničku grupu iz hrvatskoga jezika na Jameru. Kako biste provjerili jeste li dobro napravili naslovnicu svoje priče, provjerite, sadržali sljedeće: Naslov priče, autora priče, ilustraciju koja je povezana s određenim elementom priče, dakle s određenim likom, događajem i sl. Sadržili gramatičko, pravopisno i stilsko dobro oblikovanje teksta, te dobro vizualno oblikovanje, dakle, usklađenost boja, fonta, oblika i sl. Samo vrednujte se i na temelju toga odgovorite sami sebi jeste li dobro oblikovali potrebnu naslovnicu. Evo, dragi učenici, došli smo do kraja još jedne video lekcije. Molim vas da svoje naslovnice koje ste napravili na temelju svojih priča iz radionice od siluete do priče postavite na našu grupu hrvatskog jezika na jameru i onda ćemo dakle komentirati svaku vašu naslovnicu i upućivati na potencijalne izmjene koje biste mogli napraviti. Do sljedećeg slušanja i gledanja šaljem vam lijep pozdrav!